sljedeće. Mi smo, kao što znate, dakle, suprotno lažnoj informaciji koju je ured predsjednika, to je njegov glasnogovornik, pustio u medije u subotu predvečer, dakle, dok gledamo rezultate izbora u Sjedinjenim Američkim Državama, oni izađu sa informacijom da je mi nismo dostavili materijale. Sad ćemo to još jedan put ponoviti da čujemo istinu. Dakle, istina je činjenična istina. Predstojnik moga ureda, gospodin Zvonimir Frka Petešić, šalje dopis Orsatu Miljeniću, predstojnik ureda predsjednika Republike, sa pismom koji ima nekoliko elemenata. Prvo, dostavlja mu informaciju o zaključku vlade koju smo primili na znanje, prijedlog mjera koji nam je dostavila koordinacija za domovinsku sigurnost, a temeljem našeg zaključka od jedan dana rada. Dakle, to je prva činjenica i istinit navod. To je jedan. Dva, u tom dopisu kažemo da bi na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost se moglo raspraviti i o redovitoj temi, a to je tema o smjernicama za rad sigurnosno-obavještajnog sustava u Republici Hrvatskoj. Dakle, dva. Jedan je mjera radikalizacija, to je broj jedan, nasilni ekstremizam i terorizam, dakle, to je prva točka. Druga je opće smjernice za rad. Treća točka je bio prijedlog termina, dakle, tehnički prijedlog termina. To nije, još jedan put ponavljam, vrsta komunikacije koja zahtjeva osobnu prepisku između predsjednika vlade i predsjednika republike. Dakle, za sve one koji već danima pokušavaju u medijski prostor prenijeti narativ koji stiže od ovog istog glasnogovornika ili nekog drugog sa Pantovčaka, dakle, ko govori neistinu u subotu, da je to stvar u kojoj moraju osobnu korespondenciju imati predsjednik republike i predsjednik vlade. Dakle, to je netočno. Republike gospodina Miljanića da ga pita u vezi termina. Dakle, mi još nismo u fazi da imamo jedan papir na kojem će biti dva prepisa, jedan predsjednika vlade, drugi predsjednika republike, koji će onda ići ostalim zakonskim članovima Vijeća za nacionalnu sigurnost sa a. temama sastanka, dakle dnevni red, s materijalima za taj sastanak i isto tako prethodno vrlo bitno, sjetite se mandata Milanović, Kolinda Grabar-Kitarović, mjesta održavanja tog sastanka. Zadnji sastanak je bio, čini mi se, u Vili Vajs. Mi imamo sugestiju, recimo, zbog epidemioloških okolnosti da sastanak bude ovdje gdje smo bili sada za Nacionalno vijeće za euro. Evo, to su vam sve činjenice, nema nikakvih tajni, postoji komunikacija, ljudi koji su za to u ovoj fazi završeni.